Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate još jedno izdanje Sprint specijala, a kao i uvijek krećemo s nogometom. Jučer je odigran uzvratni susret četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Željezničar je nakon 1-0 na Pecari pobjedom od 2-0 na Grbavici osigurao polufinale. Zrinski u posljednjem kolu prvenstva Bosne i Hercegovine gostuje u Zenici. Veliki su favoriti na papiru, no to treba dokazati na terenu. Respektiramo Čelik kao i svakog drugog protivnika, ali sam mišljenja da u ovom trenutku i naša forma i naša kvaliteta je na našoj strani. Tako da smo se ovaj tjedan pripremali maksimalno kvalitetno, svjesni da nam rezultat mnogo znači i da do tog rezultata neće biti lako doći, ali vjerujem da možemo odigrati kvalitetno, iako u Zenici odigramo na jednom visokom nivou, da ako svaki pojedinac da svoj maksimum, vjerujem da kvalitetom možemo doći do pozitivnog rezultata, to jest do 3 boda, što bi nam s nekom mirnoćom garantiralo ovu pauzu, jer ne treba da zaboraviti da smo do prije mjesec dana zapali bili u jednu krizu, da smo izgubili veliku bodovnu prednost, ali evo sada smo tu u bod 2-3 sa glavnim konkurentima i svjesni smo toga da samo pobjeda u Zenici nas ostavlja i dalje u jednoj ozbiljnoj trci za prvaka. Svima nama ovdje u klubu je drago što je Hanđić konačno i dao i gol i odigrao dosta kvalitetno drugih 45 minuta. To mu samo može dati jedan podstrek, dodatni motiv njemu osobno, a i cijeloj ekipi da i u ovoj utakmici u Zenici nastavi tako. Mislim da će startati u ekipi. A što se tiče ostalih, imam dvojbe samo ono, u veznom redu, opet ono isto ponavljam, tu imam 5 igrača, Jamak je zaliječio povredu i sasvim normalno će konkurirati za početnu 11-toricu. I mali dvojbi imam oko stoperskog para, da li će krenuti Slobo i Matija ili će krenuti Matija i Barišić ili Barišić i Slobo, tu imam nekih određenih dvojbi. To su uglavnom te dvojbe, znači vezni red. Mislim da će Jamak krenuti s obzirom da je propustio ovu utakmicu, da je zdrav i da fizički, mislim, u ovom trenutku odnosno na ostala 4 vezna igrača može najviše da da, a vidit ćemo sad ko će uz njega kao drugi zadnji vezni. I to je uglavnom, prema naprijed će ostati ista četvorka, Bilbija, Filipović, Todorović i Hanđić. Na bočnim stranama Pero i Galić, Pirić na golu i to je to. Odmah ćemo preći na košarku. Košarkaši Zrinskog nesretno su poraženi u posljednjem kolu ABA 2 lige. Gostovali su ekipi Primorske, iako su cijelu utakmicu odigrali sjajno, izgubili su 67-64. Pogledajte što su nam rekli trener Hrvoje Vlašić i jedan od najboljih igrača Marko Šutalo o utakmici u srijedu, a najavili smo i sljedeći susret koji Zrinski očekuje u Kaknju u subotu. Pa sigurno da nije lako u ovom momentu bilo šta reći posle ovakvog poraza, ali ovo je sigurno bila naša najbolja gostujuća utakmica u ABA ligi i to protiv ekipe koja je prva na tabeli s samo jednim porazom. I ovo je prava šteta što nismo uspjeli da uzmemo pobjedu, ali mislim da ova utakmica treba nam posluži kao podstrek koja nam je pokazala da možemo da igramo sa svim ekipama ravnopravno i ukoliko nastavimo ovu ritmu, sigurno će se ova pobjeda vratiti u nekim drugim utakmicama. Nekako ostaje žal za tim gostujućim susretima, sve domaće pobjede, Zrinski ima oba dva ligi, u gostima sve porazi, ali svi su nekako bili tijesni, odnosno barem većina. Jeste. U svim utakmicama smo bili ravnopravni i toga smo se malo pribojavali pre početka lige, da li ćemo moći da se suprotstavimo baš svim ekipama, ali eto,
kako Liga odmiče, pokazuje se da smo ravnopravna protivnica svima i da svaka ekipa ima respekt prema nama, a verujem da će doći te gostujuće pobjede. Što se tiče prvenstva, ono se nastavlja u subotu gostovanjem protiv Kaknja. Kakanj ima samo jedan poraz, sigurno da vas očekuje teška utakmica. Jeste, sigurno teška utakmica. Oni su u isto dobrom ritmu kao i mi što se tiče domaćeg prvenstva i sigurno nam treba 100%. Neće biti lako posle ovog putovanja i teške utakmice odmah za 3 dana igrati novu utakmicu, ali verujem da ćemo se skupiti i da ćemo naći tu neku potrebnu i neophodnu energiju da ostvarimo pobjedu. I dugo smo vodili i imali prigodu pobijediti, međutim nismo završnicu odigrali kako baš najspretnije. Cilj nam je nekako bio da uđemo u ovu utakmicu za razliku od svi ostali, da pokušamo što duže biti u egalu, pa ući u nekakvu završnicu neizvjesnu. I uspjeli smo, međutim nismo uspjeli dobiti praktički jedna lopta. Na obe strane je odlučila pobjednika. Međutim, ono što me raduje to je da rastemo ko momčad. Da rastemo ko momčad, da igramo sve bolje i uvjeren sam i mogu to garantirati da ćemo igrati sve bolje i da ćemo... Pa i u ovom prvom dijelu smo malo imali problema i tako i dosta smo imali smo... Krenuli smo s gostovanjem pa smo sad 2 utakmice u gostima, tako da vezane. Tako da smatram da kad to... Kad malo duđemo ovaj drugi dio u raspored koji će nam gdje ćemo imati više domaćih utakmica, ali bez obzira samo što ćemo imati domaće, mislim da ćemo mi sad puno drugačije te utakmice igrati na strani. Mislim da nam je, bez obzira što nismo povoljan rezultat izvukli, što nismo pobjedili, ali da nam je nekako vidjeli smo koji je put i na koji način igrati i kako i mislim da možemo igrati, imamo dobro momče, da možemo igrati sa svakim. Možda smo u određenim trenucima, u nekim prijašnjim utakmicama bili malo pod nekim respektom i tako dalje. Možda smo imali nekakav prevelik respekt prema protivniku. Mislim da sad bi to trebali na neki način sve manje pokazivati i jednostavno da moramo biti hrabriji. I sami kraj, tu moramo malo neke korekcije napraviti. Ali sve u svemu ne mogu previše toga osporiti momcima. Stvarno su dali maksimum, dali sve. Ipak je Primorska je momčad koja nije slučajno tu gdje je, koja je najavila svoju kandidaturu za prvo mjesto. Njima je cilj ulazak u ABA Ligu 1. Tako da mislim, kažem opet po tome, ako su nekakav realan kriterij, onda da možemo igrati sa svima. Sigurno raduje dobra igra, ali sada vas očekuje prvenstvo, ekipa Kaknja koja je neugodna ekipa, pogotovo na svom terenu, doživjela je samo jedan poraz u dosadašnjem dijelu prvenstva. Da, to su izgubili samo od Bosne u Sarajevu, to tvrda utakmica bila. Momčad koji ima svoj stil igre, koji dosta čvrsto igraju, dosta preuzimaju, tako dalje, tako da oni zadnjih godina onako igraju karakteristično, s tim da su ove godine doveli i visokog igrača pod košem, ovoga Boževića koji može iz perimetra šutirati dobro i koji mu igra dole. Tako da napravili su jedan spoj kvalitete i ovoga radnog dijela koji imaju uvijek agresivni. Naravno, mi idemo kao na svaku utakmicu drugu. Pripremit ćemo se dobro i obratiti pažnju na najbitnije stvari, pokušati igrati na svoj način kako mi igramo. Pokušati igrati što brže, kad igramo brzo onda igramo dobro. I čeka nas jedna otvorena utakmica. Vidjeli smo da Zrinski gostuje u Kaknju u subotu, a pogledat ćemo i ostale parove koji nas očekuju i kakvo je trenutno stanje na ljestvici. Derbi kola igra se u Kaknju gdje istoimeni domaćin dočekuje do sada jedinu neporaženu momčad Zrinskog. Široki će na svom terenu dočekati uvijek neugodni Spars, a Sloboda je u Tuzli domaćin ekipi radnika iz Bjeljine, a još igraju Vogošća Student i Bošnjak Bosna. Ljestvicu i dalje predvodi Mostarski Zrinski, jedina neporažena momčad u prvenstvu. Bosna također ima 12 bodova, ali 7 utakmica. Slijede Spars i Kakanj po 11 bodova, peta je Sloboda, šesti Široki sa omjerom 3 pobjede i 3 poraza, dok Mladost ima 2 pobjede i 5 poraza. Student je 8. sa 8 bodova, Radnik je 9. s 2 pobjede, Vogoša 10. sa samo jednom, dok posljednji Bošnjak još nema pobjede.
Odigrane su utakmice četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu. Izviđač, Konjuh, Vogošća i Borac su već u četvrtfinalu, automatski kao četiri prvoplasirane ekipe iz prošle sezone. Zrinski je na svom terenu sladao Slaviju, a još su se plasirali Bosna Visoko, Gračanica i Kakanj. Pogledat ćemo najvažnije detalje s utakmice Zrinski i Slavija i izjave nakon. Rukometaši Zrinskog teže nego što se očekivalo uspjeli su doći do četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Bili su bolji od Slavije 27-26. Nakon što su prije par tjedana u prvenstvu plemići slavili sa velikih 14 golova prednosti, očekivala se lagana pobjeda, no to tako na terenu nije bilo. Spor ulazak Zrinskog koriste gosti i cijelo vrijeme igralo se gol za gol. Tek pred kraj prvog poluvremena osjetna razlika te se na poluvrijeme otišlo sa 18-15. U nastavku susreta trener Medić daje priliku i mlađim igračima, na klupi su odmah ostali Marić i Delić. Gosti su to iskoristili i došli u vodstvo u 42. minuti. Nastavak susreta je donio je velika uzbuđenja, Slavija je ponovno došla u vodstvo 7 minuta do kraja. Ipak pred kraj susreta prva postava plemića je ponovno na terenu. Dragan Šoljić postiže bitan pogodak za minimalno vodstvo. Gosti su imali zadnji napad na utakmici, ali mladi i perspektivni golman Zrinskog Serđo Đidić brani udarac i donosi Zrinskom četvrtfinale. Pa ušli smo jako opušteno, nismo baš ni zamarali se puno s ovom utakmicom. Više smo bazirani na Konjuha sad u subotu, prvenstvenu. Eto šta da kaže, opušteno smo ušli, to nas je skoro odbilo od glavu, sreća, dobili smo jedan razlike. Ništa, staću, idemo dalje, sad idemo zaboraviti ovo, idemo mislima u Konju i probat gore izvući tri boda. Pa iskreno kažem, mi smo imali smo loš rezultat kući protiv Zrinskog koji nas stvarno deklasirao, mada smo bili dosta oslabljeni tad bez nekih 5-6 igrača i danas nismo baš bili kompletni. Zrinski je malo, možda ste vidjeli, nije toliko želio pobjedu kao mi stvarno jesmo i gledali smo sinoć prošlu utakmicu gdje smo vidjeli da možemo igrati, da nije to bilo u prošloj utakmici baš toliko deklasiranje kao što rezultat govorio. Jer prava muška utakmica, ovom prilikom želim da čestitam Zrinskom na fair i korektnoj borbi, stvarno utakmici i publici atmosferi, stvarno je prijatna atmosfera ovdje. Prvi put smo zadovoljni s ovom, rado ćemo doći. Na kraju, gol za neriješeno, samo ću reći, mlad momak, nije iskusan kadet koji je ušao i nije baš toliko razmislio glavom u tom trenutku šuta i desilo se tako što desilo. Glavno, mi smo zadovoljni, šta je tu. Najefikasniji igrači Zrinskog bili su Vistorop sa 7, te Bošković i Delić sa 6 golova. Kod gostiju Ivan Benić i Marko Pađić zabili su po 7. Za vikend iz Zrinskog i Slavije očekuju teški susreti. Zrinski će u goste Konjuhu, dok će Slavija u Ljubuški gdje ih očekuje izviđač. Gore je teško ko može dobiti, sjajno imaju atmosferu, ekipa im je dobra, pa vidit ćemo. Mi smo u naletu, daj Bože da se vratimo s tri boda. Imali smo par kiksija stvari, pogotovo prošlo kolo protiv Kakinja kući gdje je ekipa odigrala, da kažem, uspavan upravo kao večeras ekipa iz Zrinskog. To su ti momenti gdje dođe ekipi, ne znamo ni mi šta. Kad bi ovakvu utakmicu odigrali svaku kao večeras, sigurno znam, bi bili na boljoj poziciji. Teška utakmica jest, ali vidjeli smo iznenađenja se dešavaju cijelim prvenstvom. I bio je komentar također po novinama da je bilo iznenađenje što je Zrinski dobio izviđač. I to poveli sa velikom gore razlikom, tako da je sve moguće. Protiv Borca smo igrali kući, tu u egalu, protiv Vogošću u egalu, mislim da sa velikim ekipama možemo igrati, možemo se nositi, pa šta bude, bolje nek pobjedi. Zrinski je ovom pobjedom stigao do 8. Zrinski Slavije očekuje teška borba za ostanak u ligi. Na kraju ćemo pogledati koji nas susreti očekuju u sljedećem kolu rukometne Premijer lige. Naravno, pogledat ćemo i stanje na ljestvici. Derbi kola igra se u Živinicama gdje domaćin Konjuh dočekuje zahuktali Zrinski. Izviđač će na svom terenu dočekati ekipu Slavije. Ljubušaci su veliki favoriti, a još se sastaju Bosna Borac, Bosna Visoko Vogošća, Doboj Maglaj i Goražde Derventa. Vogošća je pobjedom u derbiju zasjela na prvo mjesto, imaju 24 boda kao i drugoplasirani izviđač, ali i utakmicu manje. 21 ima Borac na trećoj poziciji, a Mostarski i Zrinski drži četvrtu poziciju. Po 15 su skupili Konjuh i Maglaja, sedma Sloga ima 13 bodova. 12 ima Bosna Visoko, a 11 Derventa. Po 7 su skupili Goražde i Kakanj, pretposljednja je Slavija sa 6 bodova, a posljednja Sarajevska Bosna sa samo 4 boda.
Dragi gledatelji, bilo bi to sve za večeras. Mi se vidimo ponovno u ponedjeljak u emisiji Sprint od 20 sati. Do tada lijep pozdrav.